pokazano da je opasan sitni kriminalac, koji ne želi provesti sudsku presudu, koji ima sudsku presudu upravnog suda da vrati burčula na posao, koji ne isplaćuje dnevnice vojnicima, običnim vojnicima, koji su danas bili u Borovom selu, koji prate vrhovnog zapovjednika, na toga sve potiče Udbašenković. Čovjek koji je u zadnjih nekoliko dana pokazao iz repertuara, dakle, prištavske udbe koje odgaja, kako se to radi. Prvo je optužio mene da sam zajedno s nekim odvjetnikom izmanipulirao Gotovinu, Čermaka i druge generale kao udbaške idiote, sitne budale. A onda su jučer izjavili da sam se zalagao protiv širenja NATO-a još prije napada Rusije na Ukrajinu. Pa naravno da jesam, ali širenja na Ukrajinu, Moldovu i Gruziju, da to jesam. Tada još niko nije spominjao Finsku.